Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u Svijet sigurnosti, novu epizodu emisije Smo li sigurni da smo sigurni. Ja sam Alen Ostojić, urednik i voditelj, a moj današnji gost je Robert Markt, izvršni predsjednik Hrvatskog crvenog križa. Sa Robertom ću razgovarati o sigurnosti, naravno, ali i svemu onome što nema veze sa tim. Robert, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Baš mi je drago da mogu i u ovoj emisiji, na ovoj platformi govoriti i o Hrvatskom crvenom križu, ali i svemu čega se dotiče sigurnosti, jer ona je svugdje oko nas i ja mislim da je pogotovo vezano uz recentna dešavanja, da ne govorimo o ratu, ona postala nezaobilazna tema kako u našem društvu, ali tako i između ljudi koji svoje vrijeme provode i ne samo u ovakvim ozbiljnim pozicijama, nego i na kavi ili u nekim obiteljskim razgovorima i druženjima. Da, je, upravo si. Često si na putu, dugo smo dogovarali ovaj susret, ovaj razgovor, pa evo zahvaljujem ti se doista što si dio svog slobodnog vremena odvojio za ovaj razgovor. Pa, obzirom da i sama sigurnost je sastavni dio mojeg posla, ona je, kao što smo i rekli, prisutna svugdje oko nas. Trenutno je Hrvatski crveni križ u tom kontekstu uključen u odgovore na nekoliko kriza koje su aktuelne, od onih koje naši gledatelji vide na televiziji, a to su posljedice Ukrajinskog rata. Nemojmo zaboraviti naše ljude u Sisačko-moslavačkoj županiji koji su i dalje predmet našeg interesa, rada, želje da im se pomogne, ali tu je svakako i ono što mi pod navodnicima zovemo domaća socijala. To su ljudi koji žive na rubu egzistencije, primatelji zajamčene minimalne naknade, ali i oni koji nisu u državnim evidencijama i nisu evidentirani kao siromašni, oni su predmet našeg rada. Tako da iz dana u dan se javljaju neke nove teme, to treba stići i ono što sam neki dan baš rekao mojim kolegama, da se bavim mikromenadžiranjem zato da se ne bi bavio makroproblemima. Pa eto, tako onda se i ti putevi nizaju jedan za drugim. Držimo tempo, tu smo, još uvijek je glava iznad vode. Ali dobro, kad već kažeš da to treba stići, da treba držati tempo, onda ja ne mogu u uvodu da ne istaknem da uz svoje veliko iskustvo i gospodarstvenika, i diplomata, i državnog dužnosnika, da ne istaknem da si ti nekadašnji vrsni sportaš, da si osvajač, ako se dobro sjećam, 6 naslova državnog prvaka u automobilizmu, da si nositelj statusa vrsnog sportaša Hrvatskog olimpijskog odbora, tako da ovo stizanje na vrijeme tebi sigurno nije problem. Da, hvala da si me podsjetio na taj jedan prekrasan period u mom životu. To je nešto što je, ja mislim, i mene izgradilo i kao menadžera, jer želja da postigneš u onome čime se baviš svoj maksimum, i to isključivo radi sebe i radi svojeg dobrog osjećaja, je nešto što nastojim prenijeti taj jedan šampionski štih i na ostale poslove kojima sam se bavio, kojima se trenutno bavim, a vjerujem i onima kojima ću se baviti. Tako da zadovoljstvo je i ponovo sjesti u auto. Vidimo da su i ograničenja postala sve veća, kazne sve veće. Zato te neću pitati koliko ti vremena treba od Zagreba do Splita. Tako da, ali je i dalje, još uvijek je srce živo i zakuca kad sjednem u neki dobar auto. Tako da, pred neki dan... Pogotovo u Clio ili u Ford. To mislim zbog onih kupova koji si osvajao. Da, to je sad daleka prošlost. Evo, pred neki dan sam sa mojim dragim prijateljem Jurom Šebaljem sjeo u novu Teslu i počeli smo se kao dvojica dječaka smijati koliko je to superioran auto u odnosu na ono od kud smo mi krenuli. I to se stvarno svijet promijenio nevjerojatno, ali kažem, srce je i dalje živo i reagiram na te stvari. Ajde. Robert, u godini smo u kojoj se obilježava 144 godine Hrvatskog crvenog križa. Da, točno. Kakav je ustroj, broj aktivnih članova ili možda još bolje, kakav je interes mladih za angažmanom u Hrvatskom crvenom križu?
Znači, malo ljudi zna da u stvari je Hrvatski crveni križ udruga građana koju je osnovala Republika Hrvatska i po svom pravnom ustroju on nije bitno različit od bilo koje druge udruge koju ljudi poznaju. Sportski klubovi, kulturni klubovi. Znači mi imamo našu skupštinu. Apsolutno, da, evo, da. Imamo našu skupštinu, naše članstvo, našu skupštinu, naš glavni odbor, predsjednika, potpredsjednike, mene kao izvršnog predsjednika. Tu je možda malo drukčije jer u stvari je moja pozicija pandam glavnom tajniku. Ja brinem da tamo to sve funkcionira, upravljam sa tim sustavom i tako je već 144 godine, od 1878. godine kada je osnovan Hrvatski crveni križ. Bavimo se humanošću, potičemo solidarnost, pomažemo ljudima i nastojimo biti u skladu sa vremenom. I zato hvala na ovom pitanju za mlade, jer ona udruga, organizacija, ideja bez mladih nema budućnosti. Mi jako njegujemo našu mladež, evo, i kao što sam rekao, idemo u skladu sa vremenom, pa smo i mlade koji imaju svoju strukturu unutar naše udruge, imaju svoju skupštinu mladih, pozvali da predstavnik mladi bude aktivan član glavnog odbora i u novim predlozima statuta sve se češće spominje to da bi imao pravo glasa u skupštini, bez obzira što ostvaruju svoja prava kroz svoj mehanizam, ali smatramo da je jako važno biti u skladu sa vremenom. Moramo biti svjesni da mladi komuniciraju na potpuno drugačiji način nego što to činimo mi. I tu mislim da radimo jedan jako dobar posao, da su mladi shvatili da nema toga lošega što će naučiti u Hrvatskom crvenom križu. To su vrijednosti, to su vrednote koje im dajemo i koje im ostaju za cijeli život. I zato, obzirom da sam se ja osobno relativno kasno susreo sa Hrvatskim crvenim križem, neki puta se osjetim ljubomornim na te sve mlade glave koje već u osnovnoj školi kreću na natjecanje iz prve pomoći, kasnije se uključuju neke aktivnosti kao dio interventnih timova i to je prekrasno. Ali vidiš, sad si me podsjetio ja kao klinac, kad sam išao u osnovnu školu Pantovčak, tada smo već radili u interesu Crvenog križa, prodavali smo bonove po obližnjim kućama, stanovima, prikupljali smo stari papir. Tako da... I sve sam to i ja radio, ali nekako me se tada nije, više sam bio orijentiran ka sportu. A sad kad vidim ove mlade ljude da su oni imaju daleko više interesa nego što je to recimo moja generacija imala. Mi smo se držali jedne, dvije teme i to je bilo to. Sada djeca onako imaju strahovito široke interese i zato je jako važno, kažem, da govorimo njihov jezik, da im budemo tu, da ne budemo navalentni u objašnjavanju važnosti Hrvatskog crvenog križa koji eto promiče neke vrednote, nego da budemo na jedan prirodan, lijep način tu onog trena kad nas oni zatrebaju, da budemo relevantni, jer djeci danas ne možete prodati nešto, ništa pod nešto, i da znaju da se uvijek mogu vratiti ovdje i da će ih uvijek neko sa smiješkom dočekati, a oni će dimenzionirati to svoje vrijeme sukladno svojim nekim životnim situacijama. Kad su ispiti, naravno da ih nema, kad dođe ljeto zakucaju na vrata pa pitaju ili ima kakav kamp i sve to je suživot, to je nešto baš lijepo. Kako se postaje član Hrvatskog crvenog križa? Pa, znači, vrlo jednostavno. Mi imamo sada, evo, aktivnih članova u našim bazama oko 120.000. Možete doći u bilo koje ili vama najbliže društvo Crvenog križa, zatražiti upisnicu, upisuju se punoljetne osobe, one koje nisu punoljetne osobe, naša mladež, oni moraju donijeti i suglasnost roditelja. I
Evo, to je vrlo jednostavan način. Članarina je 12 kuna godišnje, za odrasle, za djecu je 6 kuna. No međutim, ono što je isto tako karakteristika našeg poslovanja je to da naši ravnatelji gotovo nikad nikog ne pitaju za naplatu članarine, jer svi koji djeluju kroz Crveni križ pomažu na neki način, pa je onda uvijek ovako nekako teško pitati da se plati i članarina, ali važno nam je da se ljudi kod nas dobro osjećaju. Pa upravo na tom tragu nekako mi se i čini da od početka tvog mandata, a to je bila 2014. Skoro da sam rekao sad već daleka 2014. Šalim se, uspješno vodiš Hrvatski Crveni križ i nekako mi se čini da ga razbijaš upravo u skladu sa tim potrebama korisnika i trendovima. Pa da, nevjerojatno da je prolazi 9. godina kako sam u Hrvatskom Crvenom križu. Ono što sam rekao kada smo spominjali sport, pristup je taj koji imam u sebi i kojega evo uspješno prenosim na svoje suradnike, a to je da isprovociramo u sebi dobar osjećaj da smo nešto vrijedno i dobro napravili, a to ne možete nikako drugačije nego da ozbiljno radite. I ono što cijelo vrijeme ističem je da kada radite, rezultati mogu biti veći ili manji, mogu doći prije ili kasnije, ali ne mogu ne doći. Znači, vidljivost napretka ne može izostati ako ste uložili x truda, x vremena, x znanja, x iskustva. Prema tome, to je jednostavno evo, i tu vidljivo. Ono što želim reći, evo, zahvaliti se svim onim mojim kolegama koji su to isprovocirali u sebi, bez obzira na moj poziv ili su to već i prije imali u sebi i koji su mi dali ruku u tome da izgradimo jedan moderan Crveni križ. I ono što danas imamo je jedno u kontekstu svijeta i međunarodnog pokreta Crvenog križa relativno malo društvo, ali iznimno relevantno. Znači, mi imamo iznimno kvalitetne ljude, ekspertiza živi među nama. Mi idemo po misijama, mi na međunarodnim skupovima predstavljamo određene aktivnosti, određene ideje. U konačnici i ovaj znak koji imamo ovdje, susjedi pomažu, prvi je nešto što smo mi inaugurirali u Međunarodnoj federaciji Crvenog križa, gdje smo jednoj krasnoj pojavi koja se upravo desila 2014. i 2015. kada smo bili suočeni prvo sa onim velikim poplavama u Županjskoj Posavini i sa migracijskim valom 2015. gdje su i svi susjedi bili u to uključeni. I pogođeni time, pa smo ispomagali jedni druge i tada smo rekli pa da, zaista susjedi su prvi ti koji pomažu i tu jednu subregionalnu suradnju smo gotovo patentirali na nivou međunarodnog pokreta Crvenog križa i sadašnji predsjednik Francesco Rocca je u svom inauguracijskom govoru spomenuo to kao jedan sjajan princip koji ne poništava ideju Međunarodne federacije i te povezanosti, već što više svaka regija ima svoju neku specijalnost i neku svoju povijest koju dijelimo. Jer mi smo tu sa našim susjedima proizašli iz jednog Crvenog križa koji je imao u doba bivše Jugoslavije svoj zakon. Znači, poznate su neke postavke, mi govorimo istim jezikom, a i da ne govorimo danas, to jezik više nije barijera, možemo najbrže pružiti pomoć i to je ta vrijednost tih horizontalno integriranih organizacija gdje vi možete vrlo brzo dobiti pomoć izvan svog okvira onog trena kad ste na nekom malom nivou vaših baterija, odnosno kad posustajete u svom radu. I to upravo želim reći da moj recept koji evo, hvala i da govorimo o tome, je bio dati mladim ljudima priliku, dati im odgovornost i tražiti rezultat. I evo, to se pokazuje kao uspješnim danas, bez obzira što evo, mi danas nismo više članica glavnog odbora Međunarodne federacije Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, bili smo to u prošlom mandatu. Prvi puta u povijesti Hrvatskog Crvenog križa i jugoistoka Europe da je neka zemlja uspjela u tome, a mi smo uspjeli baš zato što smo postali relevantni.
Jer smo to znanje i iskustvo koje smo sakupili, tu mladost jednostavno raspojasali i dali joj prostora i vremena. Priliku, da. Sjajno. Kad kažemo da razvijaš zapravo u skladu sa trendovima, potrebama, onda kad bi te pitao što danas radi Hrvatski križ zapravo, vidimo u stvari da je tu sad već nekoliko novih područja, ili kako nekad se kaže, područja rada u gospodarstvu. Prva pomoć, darivanje krvi na jednoj strani, ali onda slijedi puno toga doista jako zanimljivog. Priprema i odgovor na krize, spašavanje života, ekološka zaštita, azil, migracije, EU projekti. Sve to Crveni križ radio i prije. No međutim, kao što sam rekao, mi smo svim tim aktivnostima udahnuli života. Dali smo im i prostora i vremena da pokažu, da se razvijaju. Identificirali smo te ljude koji to mogu nositi na svojim leđima. Oni su identificirali neke druge ljude. Naravno, bez volontera naših to sve ne bi bilo moguće na ovaj način napraviti, jer nas je u odnosu, kada kažemo da je 120.000 članova, dobro, nisu svi aktivni, ali zaposlenih u cijelom sustavu Crvenog križa, stalno zaposlenih, negdje oko 700. Što je ogromna disproporcija i vidi se koliko smo mi utemeljeni na dobrovoljnosti. Ali upravo taj pristup da sve te stvari koje su vrijedne i društvu potrebne, da ih razvijamo u skladu sa vremenom i u skladu sa potrebama. Mi smo imali jednu aktivnost koja je zamrla, a to je bila i je u stvari prijevoz pijanih vozača. Da. To stoji u našem statutu. No, međutim, nikad se to nije radilo. Što mi sad priča i za ovaj segment urbane sigurnosti, prevencije u urbanim sredinama? To je onako jedna sjajna tema i nismo se sad, evo, u ovih 9 godina i sve te krize koje su bile nisu mi dale dovoljno prostora da se sa njom pozabavim. Moja vezanost na Hrvatski autoklub, na Hrvatski autokarting savez i u konačnici na sve te moje kolege koje su proizašle i sad se bave ili i dalje autosportom ili se bave nekim drugim stvarima, bi mi dala prostora i mogućnosti da te neke stvari postavimo, možda ne onako kao što je to bila prvotna ideja, ali je stvar poprilično dobra. Jer sada imate i vozila koja vam neće dopustiti da se vozite ako ste alkoholizirani. Tako da, kažem, ima puno je tu aktivnosti. Naš zakon pokriva jednu široku lepezu aktivnosti. Neke su bile nepoznate široj javnosti, a sanacija bunara, evo recimo čišćenje bunara, to ljudi uopće nisu povezivali sa Crvenim križem. Mi smo to radili nakon rata uz pomoć Mormonske zajednice koja je to financirala dugi niz godina. Sada, nakon potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji, opstojnost ljudi na tim prostorima vam je determinirana time imaju li vodu u bunaru ili nemaju. A to znači da mogu napojiti svoju stoku. Tako da, to je strahovito važna stvar. I sada imamo projekte koje imamo sa Ministarstvom zdravstva i sa Coca-Colom koji financiraju te projekte i uopće nije problem naći novac za financiranje tih ekipa, već je veći problem pronaći ljude koji bi se time bavili u Hrvatskoj. Ali to je već gospodarsko pitanje. Da. Dobrovoljno darivanje krvi, preko 150.000 darovatelja. Evo više, ja moram priznati, nisam nikad dao krv. Pa to je ovako jedan čin koji čini dobro čovjeku na dva nivoa. Na onom mentalnom gdje radite nešto što, ja ne znam da li postoji u životu običnog čovjeka bilo šta drugo osim toga što on čini da može spasiti život drugome. Ja mislim da ne. I dobro je da je to tako u konačnici, no međutim to ljudima daje taj osjećaj ispunjenosti kada zna da je tom svojom tekućinom omogućio da se nekome spasi život. Sa druge strane, to mi je zdravstveno jako dobro.
Svi smo mi tu sad u poziciji da imamo problema i sa pretilosti. Isprovocirati u tijelu to da tijelo osjeti manjak pa da ga nastoji nadoknaditi je i fizički dobro za ljude, zdravstveno je dobro za ljude. Tako da, evo, pozivam i tebe i sve druge koji to nisu da dođu na akciju darivanja krvi i da to osjete. Evo, ja sam sad povodom dana darivatelja krvi dao krv i mogu reći da sam osjetio te dvije blagodati u tih 20 minuta koliko je trajalo to davanje krvi. Dovoljno si motivirao, uslikat ću, pretpostavljam dobije se neka knjižica. Da, dobije se i obrok zahvalnosti. I poslaću ti na WhatsApp, ali sjajna priča, evo, doista, hvala ti. Hrvatski Crveni križ danas ima i važnu ulogu u kriznim situacijama. To smo svi vidjeli, Robert, u poplavama, migrantskoj krizi, potres, pandemija. Da, mislim da smo tu isto tako dosegnuli jedan nivo gdje smo sa onim znanjem, sa onom brojnošću, sa onom opremom koju mi imamo nezaobilazni čimbenik. Pri tome, još jedna važna stvar koju želim istaknuti, nikada, ali doslovce nikada, nismo se ponašali kao jedini i najvažniji. Uvijek smo gradili mostove između i drugih udruga. Posebno sam ponosan na naš odnos i sa Katoličkom crkvom, sa Caritasom, sa Islamskom zajednicom u Republici Hrvatskoj, sa svim drugim humanitarnim organizacijama, pa i sa NGO sektorom, gdje pronalazimo načina da i mi budemo dio njihovog svijeta, a njima otvaramo naša vrata. I to je jedna, po meni, od strahovito velikih vrijednosti današnjeg Hrvatskog Crvenog križa, da je otvoren i da se ponaša, ja to volim reći, kao stariji brat. I veliki smo, utjecajni smo, imamo puno i infrastrukture i sve to stavljamo na raspolaganje i drugima ukoliko im zatreba u nekim situacijama. I sjajna je, recimo, priča kako smo krenuli sa Caritasom. Mi smo im za Božić uvijek dali 2 ili 3 naša vozila da im pomognu razvoziti jelke za njihovu socijalu u kojoj se oni brinu i to je prekrasna jedna priča i općenito kažem da sam jako ponosan na taj odnos koji imamo sad institucionalno, ali i osobno na nivou ljudi koji rade u Križu i Caritasu, Merhametu i svim ostalim organizacijama. Ono što ne želim nikako zaboraviti, imate sjajne i projekte koji su u funkciji sigurnosti zajednice, urbane sigurnosti. Evo, na Hrvatskim danima sigurnosti 2015. čini mi se 15, da ste osvojili Hrvatsku veliku nagradu sigurnosti upravo sa projektom Ruksaka za krizne situacije. Molim te da ga pokažemo našim gledateljima. Odlična priča, Robert, sjajna priča. Znam da u Americi imaju tu priču dosta razvijenu. Uvijek me ljutilo u Zagrebu zašto samo idemo sa lecima, kako se ponašati u potresu, zašto ne idemo sa edukacijom, zašto ne idemo sa ovakvim jednom survivalom kitom i evo, vi ste to izbacili. Ove godine ste dobili opet Hrvatsku veliku nagradu sigurnosti za projekt platforme Sigurnije škole i vrtići, kako se ponašati u iznimnim situacijama u školama, u vrtićima, odgajatelji, nastavnici, djeca, doista, Robert, otkud inspiracija? Pa evo, prvo dopustite da se zahvalim udruzi menadžera sigurnosti da je prepoznala i ovaj ruksak, ali i projekt Sigurne škole i vrtići. Ova priča sa ruksakom ide u 2014. godinu kada sam došao u Crveni križ i bio upoznat sa projektom, europskim projektom Resilience, koji je tada za cilj imao rising awareness ili razvijanje svijesti kod ljudi da im je potrebno ovako nešto i jedna od aktivnosti je bila izaći na trg i prezentirati tu ideju i dati ljudima jedan upitnik na kojem bi oni zaokružili šta bi oni stavili u svoj ruksak. Ja sam pitao, dobro, a gdje su ruksaci? On kaže, ali to nije predviđeno projektom. I tada sam rekao, pa nama ne treba projekt da bi mi shvatili da je to za nas edukacijski alat
za građane, da ih podsjetimo na to da je to dobro imati. Pri tome nismo željeli ući u onu zonu poznatih američkih prepera koji žive taj život da se spremaju za nešto što se možda nikad neće desiti. Nego smo želim na jedan lijep način podsjetiti naše građane da oni doma imaju svoje ruksake i da doma imaju i setove higijenske, da imaju isto tako praktične nekakve stvari koje treba staviti unutra i oni su evo sada ovdje u tom ruksaku i rekli im dajte razmislite samo da ih stavite na jedno mjesto, nek to stoji negdje sa strane. Evo vidjeli smo, to je znači 2015. godina, 5 godina nakon toga. 11. ožujka vidjeli smo koliko je ljudima značilo to da iz svoje kuće izađu van i da znaju da mogu dostojanstveno provesti narednih 2 sata koliko je potrebno sustavu ili ne znam 2 dana da se uopće pokrene i da im može pružiti pomoć u takvim situacijama jer i sustav bio pogođen isto tako time. Tako da, znači, ovo je nešto što mi je jako drago da je toliko se primilo i u stručnoj javnosti, ali i široj javnosti. Kao što sam rekao, mi ove ruksake i prodajemo, no međutim, ono što je važnije za nas je to da je ovo naš maneken za aktivnost podsjećanja i pripreme za krizni događaj, kako bi ljudi stvarno znali sa relevantnog izvora dobili informaciju što treba biti unutra. Tako da evo, tu se unutra nalazi, kao što sam rekao, higijenski kit za prvu pomoć i praktični kit u kojem se nalazi jedna baterijska lampa, blok za pisanje, zviždaljka i neke osnovne stvari koje ne daj Bože da nam ikada zatrebaju. Sjajno. Robert, brzo je prošlo ovih 25 minuta. Siguran sam da ćemo i u vremenu koje nam dolazi ponovno se naći. Tebi osobno puno uspjeha i dalje kao izvršnom predsjedniku Hrvatskog crvenog križa i naravno puno uspjeha i sve najbolje svim članovima Hrvatskog crvenog križa. Hvala lijepo. Evo, zaista je bilo iznimno ugodno proći kroz sve ove teme. Neke su moja svakodnevica, a drago mi je da smo se podsjetili nečega što je nekad bio sastavni dio mog života, moje jutro, moje podne, moje večer, tako da hvala i na toj prilici. I evo, svima onima koji nisu dali krv, a osjećaju se zdravim, pozivam ih da dođu i da daju. Ako smatraju da je Crveni križ mjesto gdje mogu implementirati tu svoju humanost, evo i za to smo otvoreni, tako da trostruko hvala. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u ovoj emisiji. Jesmo li sigurni da smo sigurni? Vidimo se idući tjedan.